Sezonu sam otvorila odlično, evo imali smo 2 svjetska kupa u Bakuu i Antaliji i evo u Bakuu sam osvojila srebro što mi je iznimno drago jer mi je to samo još jedna stepenica naprijed za lov na svjetsko prvenstvo i cilj mi je da uđem u prvih 10 na svjetskoj rang ljestvici jer me taj put vodi onda na svjetsko prvenstvo u Rotterdamu. Evo očekuje me svjetski kup u Osijeku kojim se iznimno veselim jer je to domaći svjetski kup pred domaćom publikom i uvijek je posebno nastupati u Osijeku. Nadam se i ove godine finalu jer evo u Osijeku ih već imam jako puno i stvarno se osjećam tamo ko doma i publika je odlična. I nadam se da će isto takva publika biti u Zagrebu na Europskom prvenstvu koje nas očekuje u 8. mjesecu ove godine jer evo dobili smo tu čast da Hrvatska ima Europsko prvenstvo i bit će mi posebno drago što ću biti dio ekipe na tom Europskom prvenstvu.